Poštovani gledatelji, dobar dan i danas u emisiji Na dnevnoj bazi. Ovih dana svjedočimo o naglom porastu korona brojke i zašto je to tako, pojasnit će nam u nastavku emisije naš gost, virusolog Ilija Brizić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Pa evo, znači imamo dosta veliki porast broja novo zaraženih. Ono što je vjerojatno razlog tome je pojava novih podvarijanti Omikrona. Znači, to je nešto što sada postaje standard, što već znamo da je, što smo već vidjeli puno puta. Znači, imamo nove varijante, odnosno podvarijante koje se puno bolje šire i onda one to virus omogućuje da se onda uspješno širi, da zrazi veliki broj ljudi i to naravno uzrokuje onda nove valove. Znači, nove varijante, to su BA4 i 5, koje su u stvari su podvarijante Omikrona. Ono što je njihova glavna karakteristika je naravno da su one promijenile svoj spike protein, taj koji omogućuje nove infekcije. I u stvari ono što je jako važno, one mogu inficirati već i one ljude koji su preboljeli onaj prvi Omikron koji je prošao kroz našu populaciju. Tako da to je nešto što već sada vidim da je standard, što će vjerojatno se i nastaviti i u budućnosti, znači nastavit će nove varijante koje će onda omogućavati nove valove i to je sad već dosta dobro ustanovljeno praćenjem ovog virusa. Na kratko ćemo se odmoriti, dragi gledatelji, ostanite s nama. Poštovani gledatelji, dobar dan još jednom u emisiji Na dnevnoj bazi. Razgovaramo s virusologom Ilijom Brizićem. Evo, rekli smo na početku emisije u uvodnom dijelu zapravo kako možemo primijetiti porast korona brojke. Je li to bilo nešto što je bilo očekivano? Pa svakako je bilo očekivano. Ono što da će se dogoditi u nekom trenutku, jer nismo već duže vrijeme imali povećanje. Ono što je možda nešto što nismo očekivali, barem ne u generalnoj populaciji, a to je s obzirom da je ljeto, očekujemo da se virus manje širi. Međutim, ono što se zna već od prije, znači ovo nije onaj sezonalni virus u pravom smislu, znači pod sezonalni virus obično mislimo na viruse poput recimo gripe koje znamo da dođe u zimu i onda po ljeti, odnosno u toplije vrijeme ga praktički nema, može se dogoditi koji slučaj, ali tih virusa onda nema. Znači ovaj virus, koronavirus, on nije sezonalan u tom obliku, znači on se očito širi jako dobro i u ljetno vrijeme. Naravno, naše ponašanje, gdje boravimo, otvoreni prostori i tako dalje, više UV zraka, to sve onda umanjuje širenje virusa, ali to ne znači da on i dalje se ne može širiti. Naravno, mi više nemamo mjere, što onda dopušta virusu da se slobodno širi u populaciji, u zatvorenim prostorima, imamo klime, tako da on u stvari može se širiti i dalje. I naravno, kažem, te nove varijante koje su nastale, one su već, znanstvenici su dosta brzo prijavili njihovu pojavu, tako da bilo je za očekivati praćenjem njihovog kretanja, a to je da je se sve više povećavao njihov udio u prijavljenom broju slučajeva, znači sve je bilo više pojave novih podvarijanti, tako da je bilo za očekivati da će onda one, s obzirom da su uspješnije, uzrokovati novi val. Naravno, teško je procijeniti koliki će biti taj val. To je nešto što, naravno, nitko ne može sa sigurnošću predvidjeti. I kažem, ono što se je vidjelo i recimo u Južnoj Africi, znači kad je kod nas bila zima, znači u to vrijeme oni su također imali val Omikrona prvog, znači bilo je ljetno vrijeme, tako da nije bilo nikakvih zapreka da se on širi, odnosno on se nešto slabije širi u to vrijeme, ali svejedno može se uspješno proširiti u populaciji. Ovo je treće ljeto koje živimo uz pandemiju koronavirusa. Naučili smo dakle da virus nije sezonalan u onom tipu kako je to bila i gripa, međutim ovo je zapravo prvo ljeto kada su gotovo sve restriktivne mjere ukinute, više ne nosimo maske, ne dezinficiramo prostore, možemo boraviti u zatvorenim prostorima, koristimo klime. Je li bilo pametno sve te mjere maknuti? Pa naravno, mi se moramo prilagođavati situaciji kakva je. Naravno, ljudima je, mislim da je svima dosta mjera. Da li je bilo pametno? Naravno, treba kažem, ono što je definitivno sada vrijedi je da većina nas ima imunost nekakvu, znači ljudi su ili preboljeli, ili su cijepljeni, ili su naravno jedno i drugo. I to im daje dosta dobru zaštitu od sljedećih susreta sa virusom, tako da onaj problem, najproblematičniji dio
koronavirusa, to je uzrokovanje teških oblika bolesti, je u velikoj mjeri smanjen. To ne znači da je nestao. Još uvijek vidimo da imamo dosta ljudi u bolnici, ljudi dalje umiru, tako da, ali opet ovo je recimo nekakav kompromis. Mi smo se, kao ljudi, želimo se vratiti u neku staru normalu, koliko god to možemo, tako da mislim da je na kraju to bilo i očekivano. Većina država je to tako napravila, ukinute su mjere, odnosno većina mjera, neke države još imaju određeni set mjera poput nošenja maske u javnom prijevozu ili u bolničkim sustavima. A naravno, za širenje virusa je bilo najbolje, da za sprječavanje širenja virusa je bilo najbolje primjenjivati što je bolje mjere, ali naravno ne možemo prilagoditi život samo tom aspektu. Što mislite, hoće li se te mjere ponovno vraćati i ukoliko bi se vraćale, kako bi sada ljudi nakon ovog iskustva kojeg imamo s koronavirusom, kako bi prihvatili zapravo ponovno uvođenje mjera? Pa moje mišljenje, odnosno pretpostavka je da nećemo vraćati mjere u tom nekom obliku. Naravno, iznimka to u tom mogu mišljenju bi bila ako bi nastala varijanta koja bi zaista mogla uzrokovati teže bolesti onih koji su preboljeli, odnosno u većini onih koji su preboljeli, to bi onda zaista bio neki razlog novi za uzbunu. A prema ovome trenutno što imamo, znači imamo tu zaštitu, velika većina ljudi ima zaštitu stečenu ili preboljevanjem ili cijepljenjem, tako da ja ne očekujem da će se uvoditi stroge mjere kako smo imali prije. Postoji naravno mogućnost uvođenja opet maski u bolničke sustave, u javni prijevoz, čisto da se smanji taj prijenos virusa na nekim kritičnim točkama, odnosno da se spriječi dolazak virusa do onih populacija koje su najugroženije. Međutim, ono što ja ne očekujem je da ćemo ponovo imati uvođe nekih teških mjera, kažem, možda povratak maski u nekom dijelu društva, odnosno aktivnosti, međutim, ne široko u općoj populaciji. Koliko je virus oslabio? Pa u stvari to je ono što je često puta jedna zabuna, jer u stvari mi smo se svi nadali, jer to je nekakva jedna od teorija, je da virusi što su duže s ljudima, to postaju slabiji, odnosno prilagođavaju se na nas i na taj način onda oni ga u stvari manje štete nama, a i dalje su tu pa mogu se širiti jer oni to žele, znači virusi žele opstati u populaciji, to je njihov evolucijski cilj. Oni se tome prilagođavaju stalno, međutim, za sada nema nikakvih snažnih dokaza da je ovaj virus oslabio. Znači, ako netko nije cijepljen ili prebolio, odnosno nema nikakvu imunost na ovaj virus, i omikron varijanta može uzrokovati njemu tešku bolest, gotovo jednako kao i na originalni soj, čak neke pod varijante se misle da su možda čak i agresivniji u tom pogledu. Znači, ono što zbog čega mi imamo dojam da je virus oslabio, u stvari, mi smo ojačali jer smo, kažem, ili preboljeli cijepljenje, tako da u tom pogledu, i kažem, to, ako to gledamo na razini cijele populacije, gdje onda sada je velika većina ljudi ili preboljela ili cijepljena, imamo tu zaštitu koja onda, zbog koje onda virus nam ne može najeti toliku štetu. Znači, mi i sa cijepljenjem i sa preboljevanjem dobijemo tu zaštitu koja je ovoga nas štiti od nekih težih oblika bolesti u većini slučajeva, dok naravno ono što vidimo da ovaj virus nas može opet iznova inficirati, to je njegova jedna karakteristika koju on ima, da se prilagođava tom stalno, da nas može ponovno inficirati bez obzira na to što smo preboljili. To se u stvari odnosi opet na onaj njegov spike protein koji on njemu omogućuje infekciju i on ga mijenja stalno i na njega djeluju protutijela i zbog toga naša protutijela onda prestaju biti efikasna u zaštiti. To je ono što njemu omogućuje da nas iznova inficira. No, činjenica je ipak da je u Hrvatskoj ipak manje ljudi u bolnicama. Trenutno u Dubrovačkoj bolnici je 10 ljudi hospitalizirano, iako primjećujemo zapravo da svakodnevno imamo u našoj županiji 50 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Da, baš tako. Znači, kažem, mi imamo sada imunost, znači virus nas efikasno inficira, ali naša nas imunost štiti od težih oblika bolesti i zato možemo imati sad puno više slučajeva u odnosu na broj ljudi u bolnici nego što je to bilo u početnim mjesecima, odnosno prve 2 godine ove pandemije, kad naravno je vrlo malo ljudi imalo ikakvu imunost, odnosno u početku nitko nije imao, sada većina ljudi ima tu imunost i dalje se mogu zaraziti, prijavi se slučaj, međutim naravno to neće rezultirati nikakvim težim posljedicama zbog naše stečene imunosti. Što je sa cjepivima? Štite li nas ona?
Pa cjepiva također štite, znači to je vrlo jasno pokazano u literaturi danas. Znači, u početku je bilo to jedno očekivanje, čak i s tim prvim rezultatima koji su došli, kad su došla prva cjepiva i prvi rezultati od cjepiva, ona su pokazala u stvari dosta dobru zaštitu od infekcije, ali naravno to sad vidimo da to ne vrijedi ni za preboljevanje, ni za cijepljenje. Ono od čega cjepiva štite definitivno su teške oblike bolesti. To je znači 80% reduciraju, čak i nešto više od 80% učestalost te težih oblika bolesti. Znači onih koji nemaju nikakvu imunost, ako dobiju cjepivo, znači može vrlo u vrlo velikom broju smanjiti te nekakve štetne posljedice i to je ono što uvijek mi pokušavamo naglasiti, kogod se nije cijepio, a nije ni prebolio, svakako se mora, bi se trebao cijepiti da dobije tu zaštitu, naravno, pogotovo one osobe koje imaju nekakve koje imaju nekakva stanja koje ih mogu učiniti osjetljivijim na infekciju. Kako se pokazalo ovo novo proteinsko cjepivo Novavax? Pa to cjepivo još uvijek nije administrirano u velikih broj ljudi, znači ono je barem prema svim nekakvim inicijalnim istraživanjima jednako dobro kao i cjepiva koja smo mi dobili, možda čak u nekim aspektima i bolje. Ono što se očekuje da će biti do jeseni, a to će biti nove verzije cjepiva koje su adaptirane za Omikron, tako da će se vjerojatno preporučati četvrta doza za nešto širi broj ljudi, ako ne i za opću populaciju, znači za sada još uvijek nije naravno sigurno što će biti preporuka, ali ta cjepiva pokazuju opet daju dodatnu zaštitu, tako da onda opet ljudi, pogotovo se to odnosi na ljude koji imaju neka stanja gdje im treba dodatna zaštita, onda zaista mogu dobiti i tu četvrtu dozu, vjerojatno do jeseni, jer sada još uvijek nije to cjepivo odobreno. Znači to su cjepiva koje rade Pfizer i Moderna, znači one rade na dogradnju svog postojećeg cjepiva, tako da bolje štiti protiv Omikrona, odnosno njegovih podvarijanti, i to je već sad dosta veliki broj u tim istraživanjima, nekoliko tisuća ljudi je dobilo ta cjepiva i čini se da su ona sad rade bolje od trenutno postojećeg cjepiva. Naravno, pitanje je opet koliko će dugo biti ta zaštita. Ono što je definitivna opcija je da cjepiva protiv korone budu djeluju, odnosno da se daju slično kao i cjepiva za gripu, znači na godišnjoj razini, oni koji su ugroženi, starije osobe, ljudi koji rade u zdravstvenim sustavima, onda mogu dobiti to cjepivo. To je recimo jedna opcija na kojoj koja sada postaje recimo sve stvarnija, naravno još uvijek to cjepivo nije se počelo masovno primjenjivati, odnosno nije još uvijek odobreno za primjenu, ali ja nekako svi rezultati i trenutno procedure koje oni prolaze administrativne ukazuju da bi to cjepivo moglo biti dostupno do jeseni. Upravo o tome što nas očekuje na jesen razgovaramo u nastavku emisije. Ostanite s nama. Poštovani gledatelji, dobar dan. U emisiji Na dnevnoj bazi razgovaramo s virusologom Ilijom Brizićem. Evo, što nas očekuje na jesen? To je naravno raditi prognoze je vrlo, vrlo teško. Kažem, s obzirom na dosadašnju dinamiku virusa, sigurno ćemo imati novi val, da li će to biti rana jesen, da li će to biti prema zimi, to je kažem, nemoguće procijeniti. Naravno, jesen opet znači zatvaranje u zatvorene prostore, manje boravka vani, što onda naravno pogoduje i širenju virusa. I za sada mi ne možemo ništa reći previše o tome, odnosno teško da može itko. Naravno, dobar dio ljudi će još preboliti, odnosno imat će i dalje zaštitu, tako da mislim da ja ne očekujem, kažem, možda sam već spomenuo, nekakva zatvaranja, odnosno uvođenje nekih snažnih mjera, iako kažem možemo, to je isto teško procijeniti, to zaista moramo pričekati, situacija se prati i teško je išta više od toga u stvari reći. Kakva su iskustva susjednih zemalja u Europskoj uniji što se tiče upravo uvođenja mjera? Mislite li da će i oni ponovno početi uvoditi mjere poput nošenja maski u unutarnjim prostorima? Generalno je to teško reći. Znači, neke države još uvijek imaju recimo mjere nošenja maski u javnom prijevozu ili bolničkim sustavima, što je opravdano. Tako da na jesen moguće je da budu nekakve generalnije preporuke, teško reći da će biti obaveza, mislim da u većini država neće, iako
je nemoguće procijeniti, ali tako da vjerojatno će biti preporuke da se u određenim situacijama, kad vidimo da je povećanje broja slučajeva, da jednostavno ljudi onda pokušaju češće nositi maske, odnosno raditi češće nekakve higijenske mjere koje pomažu sprječavanju širenja virusa. Jer normalno mi se ljudi vrlo lako opustimo i zaboravimo da virus postoji, ali kažem, za neke ljude je taj virus još uvijek jako opasan i moramo uzimati to u obzir tako i dalje. Upravo to, opustili smo se, naravno bilo je teško živjeti na ovaj način pod svim mjerama protekle 2 godine, ali sada možete primijetiti u svakodnevnom životu, ljudi ne drže distancu jedno drugih, pušu vam dok čekate red na blagajni za vratom. U radnim atmosferama, na radnim mjestima, ukoliko netko dobije koronu, više ne vrijede pravila izolacije, odnosno samoizolacije. Dakle, doista je onako sve se otvorilo, ali ipak, kao što ste rekli, virus je i dalje tu. Tako je, virus je i dalje tu i moramo to imati na umu. Mislim da u svakom slučaju ništa nas ne košta ako pokušamo, pogotovo kažem, u ovakvim situacijama, kad vidimo da imamo dosta dobar sustav praćenja, mi znamo kad imamo više virusa, kad imamo manje, i onda zaista možemo se prilagođavati nekako tim kretanjima, da onda pokušamo ipak možda smanjiti neke aktivnosti ili kažem, jednostavno vršiti to provjetravanje prostora, higijenu i tako dalje, što onda definitivno može pomoći. Što se tiče uvođenja, kažem, maski recimo u neke javne prostore gdje se sreće puno ljudi, To zaista je naravno s jedne strane preporučljivo, ali s druge strane je to odluka koja dolazi iz politike i koji onda prate da li je to nešto što pozitivno ima pozitivan odjek ili negativan. Tu je onda su nekakvi drugi utjecaji koji određuju tu odluku. No, koronavirus nije jedini virus koji je tu među nama. Evo, vidjeli smo zapravo na početku proljeća i ljeta, kada su se rasteretile sve te mjere, ponovno su nam se vratili neki stari zaboravljeni virus. I recimo poput rotavirusa, koji je inače onako bio specifičan za mlađu populaciju, od njega su oboljevali stariji. Kako je sada situacija što se tiče tih ostalih virusa? Pa evo, ja moram priznati da ja nemam previše informacije o tome, jer to nije jednostavno nešto s čime se ja bavim. Ono što ja mogu reći iz praćenja literature, naravno to je u neku ruku i očekivano, jel? Ako se mi čuli, ako ne, opet se radi o tom nekom stjecanju imunosti, izlaganjem virusima, odnosno ne samo virusima, nego našoj okolini. Tako da je to u neku ruku bilo i očekivano. Naravno, ono što bi ja rekao, možda je bilo je jako puno to medijski eksponirano, puno se pričalo o tome, ali u stvari mislim da je ono što je važno je da su mjere koje su bile, su zaista bile potrebne, tako da, kažem, ja mislim da je većina znanstvenika, odnosno liječnika je to i na neki način i očekivalo, jer zaista ako vi, to se vidjelo i po svim prijavljenim brojem slučajeva drugih virusa, virusnih infekcija koje su se događale tijekom ove pandemije u te 2 godine, da je puno tih virusa je bilo puno, bilo je puno manje slučajeva, puno manje oboljenja i naravno da onda nakon toga je došao taj nekakav povratni mehanizam, jel, gdje onda se virus, gdje su onda oni dobili svoj opet prostor koji su popunili, jer to je jednostavno naša biologija, odnosno biologija virusa, znači ako oni su jednostavno svuda oko nas i ako im neko vrijeme ne damo, oni će se opet popuniti svoju nišu koju nisu, tako da naravno da je bilo i očekivano da će biti veći broj tih slučajeva. Hoće li virus nastaviti slabiti? Evo, rekli ste pod varijante omikrona već su slabije od onih prvotnih, kakve smo imali od prvotnih sojeva. Što će se događati sa virusom? Pa da, znači to je naravno jako važno pitanje. Teško je reći sa sigurnošću, znači nema tu sigurnog odgovora. Ono što je definitivno, što već vidimo sada, naša imunost štiti, odnosno bar na nekoj generalnoj razini, znači još uvijek postoje ljudi koji ili nisu preboljeli ili su jednostavno slabijeg zdravlja iz nekih drugih razloga, pa će onda opet za njih virus biti jako opasan.
A da li će sam virus ići u nekakvu evoluciju koja će postati sam po sebi slabi, to bilo idealno, ali kažem, još uvijek nema nikakvih jasnih dokaza za to i nema nikakvih indikacija da se to dogoditi. Znači, mi imamo već 4 koronavirusa koja su povijesno, ne znamo kad, u kojem trenutku, ne znamo točno, koji su došli kod nas, ne znam se da li su oni uzrokovali teške bolesti, ali oni danas uzrokuju obične prehlade, šire se okolo, znači definitivno nisu opasni kao SARS-CoV-2, kao ovaj virus koji je sad, znači ne mogu uzrokovati samo tako teške bolesti. Tako da, znači, naša su nekakva bila očekivanja da će u jednom trenutku virus, evolucija ovog novog koronavirusa isto krenuti u tom smjeru. Međutim, takvih dokaza nemamo. A ono što se ja nadam kao imunolog je da ćemo sa ovim kroz vrijeme mi steći imunost koja će biti još jača, jer ono to bi već dobit ćemo dodatna cjepiva, možda vidimo da se ljudi zaražavaju i sa novim varijantama koje će onda možda štititi puno, puno duže i od infekcija, i onda možda će to biti jedan način gdje onda nećemo imati novi val svakih par mjeseci, nego možda jedan put godišnje ili u jesene, proljeće, pa će se možda smanjiti taj dio. Tako da ja bih očekivao taj. Naravno, ono što svakako se ja nadam, i to čini se da ide u tom smjeru, da će se smanjiti naravno taj broj ljudi koji će i dalje, koji će završavati u bolnici, odnosno koji će imati većih problema, to mislim da već ide nekako u tom smjeru, iako još uvijek vidimo da ljudi umiru od virusa, ljudi su na respiratoru, hospitalizirani su, znači s gripom, takvih problema, to je nešto što imamo sa svakom sezone gripe, ali vidimo da je koronavirus je dosta aktivan u tome, znači kada je sezona gripe teža, onda je to 2-3 mjeseca, ali se vidimo da sa ovim virusom to traje sad već 2 godine, manje više konstantno, otpuste nekakve pauze između valova. Mi smo se nekako nadali da ćemo predahnuti tijekom ljetnih mjeseci, ali doista sada je jako puno turista u Hrvatskoj, dozvoljena su druženja, dozvoljena su okupljanja na javnim mjestima, pa nekako ima i smisla da se virus ipak širi, jer je tu među nama. Tako je, znači ljudi se druže, mislim, znači populacija je u kontaktu, odnosno imamo velika okupljanja, znači nemamo mjere, znači virus jednostavno ima svaku mogućnost širenja, znači ništa ga ne ograničava u tome, tako da za njega je to idealna situacija. Moramo li se bojati i strepiti od nekih drugih virusa? Pa naravno, postoji puno virusa koji inače uzrokuju bolesti ljudi. Što se tiče nekakvih pandemijskih virusa, znači vidimo sada da imamo virus boginja, majmunskih boginja koji je u nekakvom fokusu, znači mislim da što se njega tiče situacija nije kritična, nije još uvijek, znači to je virus koji je endemski, koji je u Africi, znači koji je tamo, znači može se naći u određenim životinjama i koji onda povremeno pređe na ljude, koji se ne širi baš između ljudi tako efikasno, znači to je ona njegova glavna razlika između onih boginja, velikih boginja koje su znači bile prije problem, veliki problem za ljude. Znači on se ne širi baš efikasno između ljudi, iako vidimo da se može, znači bolestkim kontaktom se može proširiti. Tako da s te strane, znači taj virus majmunskih boginja, on nema baš tu mogućnost da se tako brzo proširi među našoj populaciji, tako da je puno lakše raditi neko ograničavanje. Iako vidimo da je to isto velik posao trenutno da se pokušava ograničiti dalje, da on i dalje se javljaju novi slučajevi. Tako da situacija nije jednostavna, ali mislim da to nije neki razlog za veliku zabrinutost. U tom pogledu da postane, da se proširi u velikom broju ljudi. Osim toga, postoji i cjepivo koje se koristilo prije za ljudsku verziju tog virusa i ono radi i protiv, u velikoj većini slučajeva radi i protiv tog virusa majmunskih boginja, tako da u tom slučaju mislim da situacija nije kritična. Ono što naravno mi ne znamo kad će doći neka nova pandemija, znači postoji, uvijek je bio strah od velike pandemije gripe, znači to je nešto čega se boje svi koji prate gripu, jer ona je sposobna uzrokovati velike pandemije, svi su se i bojali da će sljedeća pandemija biti gripe, ali vidimo da je to sad bio koronavirus. Također i koronavirusi su očito imaju jedan veliki potencijal, znači imali smo SARS, MERS i sad imamo ovaj naš SARS-CoV-2 koji se zaista uspio proširiti, tako da koronavirusi su vjerojatno isto jedan od virusa koji mogu stvariti možda i neke nove viruse koji će se proširiti široko. Naravno, postoje još cijeli niz drugih koji su možda manje eksponirani, ali opet
u ovom današnjem globalnom svijetu, gdje znači globalizacija ako naglašena, vrlo je moguće da se pojavi. Naravno, to ne možemo predvidjeti samo tako, iako se zna koji su manje više na nekoj. Koronavirusi su isto bili, znači kroz u zadnjih nekoliko desetljeća, za njih se, oni su bili među top 5 virusa koji bi mogli postati opasni i proširiti se po cijeloj populaciji. To je recimo nešto što postoji cijela veliki broj znanstvenika koji pokušavaju pratiti to širenje virusa u prirodi i onda predvidjeti koji bi se mogli proširiti i kod nas. U moru informacija koje je prosječni gledatelj dobiva u globalnom svijetu u kojem živimo, kao što ste rekli, zapravo kako sve to selektirati, kako birati zapravo kome vjerovati? Pa ono što ja uvijek naglašavam i što mislim da je ključno, znači postoji, mislim, mi Hrvati imamo dosta problem vjerovati našim institucijama ponekad, ali uvijek naš Zavod za javno zdravstvo, zdravstvene udruge i tako dalje, znači to je izvor informacija kojim moramo vjerovati. Mislim da i ono što je jako bitno, njihove informacije se slažu sa informacijama svih drugih vodećih institucija koje se bave zdravljem, bilo Američkog instituta za zdravlje ili engleskog ili njemačkog, znači to su informacije koje se podudaraju. Tako da ja se slažem, informacije je puno previše, užasno je teško ponekad izvući što je istina, a što nije. I osim toga postoji ta jedna zaglušujuća količina informacija, tako da u osnovi, iako mislim da se koronavirus u osnovi uvijek mogu svesti na nekoliko važnih informacija, to je pratiti nekakve mjere osnovne, probati se zaštititi što više i naravno primijeniti ono što možeš, kao što je cjepivo, jer na kraju to je pokazano da štiti, u kojoj mjeri naravno mi uvijek očekujemo kao da će nešto raditi 100%, znači da će raditi u svakoga, ali to naravno nije slučaj. To je vrlo rijetko slučaj jer ne postoji ni lijek koji radi 100%, pa ne, odnosno u svakom čovjeku, pa ne postoji tako ni cjepivo. I to je nešto s čim moramo živjeti, ali ono što imamo dostupno, to je definitivno što će propagirati sve znanstvene, odnosno zdravstvene organizacije. I na kraju mislim da je to ono što možda nije samo to do nas, nego i te informacije koje dolaze iz službenih izvora moraju biti vrlo jasne, da se zna gdje postoji službeni izvor informacija kojim se može vjerovati. A sad zašto ponekad građani ne vjeruju službenim informacijama, to je nešto što je posebna rasprava i o čemu ja ne znam puno, ali postoje sigurno stručnjaci koji znaju. Puno vam hvala što ste se danas uključili u naš program. Poštovani gledatelji, hvala vama što ste danas bili uz emisiju Na dnevnoj bazi. Doviđenja.